prošlom videu smo započeli nadogradnju našeg plastenika. Sada prelazimo na plastenik verziju 3.0. Od čišćenja okoliša, postavljanja zaštite za perad, do rezanja cijevi i podizanja prve bočne stranice. Sve smo to odradili i danas nastavljamo gdje smo stali. Prije nego krenemo s daljnjim radovima, ako još niste, pretplatite se na naš kanal, a jednim lajkom podržite naš trud i viziju, od jednostavne skice u SketchUpu do stvarnog funkcionalnog plastenika. Današnji rad započinjem s dešifriranjem kako sam točno postavio alkatenske cijevi kad sam prvi put gradio plastenik i traženjem najjednostavnijeg načina za njihovo uklanjanje. U međuvremenu mama se posvetila zaštiti drvenih dijelova, farbanjem novih štafli i daski koje ćemo ponovno koristiti. To nam olakšava kasniji posao, ali i produžuje vijek trajanja konstrukcije. Ove alkatenske cijevi pokazale su se kao malo tvrđi orah za skidanje. Nije mi se dalo sve rastavljati, što mi je ubrzo stvaralo probleme. Jer kad se žuri, zna se zakomplicirati. Ali i to je dio čari svakog projekta, zar ne? Nakon što sam skinuo alkaten, vrijeme je za montažu dodataka na drugoj strani kako bih mogao postaviti štafle koje će nositi krov. Uz to morao sam i ukloniti vrata jer su smetala za radove. Ovdje je trebalo paziti na preciznost i zategnuti pocinčane dodatke kako bi sve bilo stabilno. Kod postavljanja štafli pazio sam na vagu i mjere, jer su štafle dužine 4 metra, a plastenik 9 metara. Tako smo osigurali da sve ide na svoje mjesto bez grešaka.
Nakon što smo montirali bočnu stranu, krenuo sam rezati dijelove koji će se montirati na sredinu plastenika i predstavljati će najviši vrh plastenika. Trebalo je pripremiti stupiće i potpornje dijelove sa svake strane kako bi središnji dio imao čvrstu podlogu. Dok sam radio na konstrukciji, mama je završila s farbanjem svih preostalih štafli, što će nam uštedjeti puno vremena kasnije. Sam ga poravnaj. Jesam. Do kraja. Da. Nakon postavljanja središnjih štafli, nastala je prava igra mačke i miša. Ovo mi je prvi put da postavljam krovište na ovakav način, pa sam odmah krenuo na licu mjesta raditi mjerenja i iscrtavati što bi trebalo izrezati. Ipak nije sve išlo po planu. Trebalo je improvizirati. Tu je na scenu stupio karton kako bi napravio skicu i uz malo kreativnosti pomogli su da prva štafla sjedne na svoje mjesto. Na temelju te šablone izrezao sam još 11 komada i uz manje prepravke sve je leglo kako treba. U sljedećem videu nastavljamo s postavljanjem svih štafli i pokazat ću vam kako plastenik napokon poprima svoj konačan oblik. Ako vam je ovaj video bio koristan ili ste nešto novo naučili, jedan like bi bio izvrsna podrška. Također, ako vas zanima moj nacrt i plan plastenika, pogledajte linkove u opisu, kao i link na prvi video serije o nadogradnji plastenika. Nadam se da uživate u ovoj seriji i da ćete se pridružiti u sljedećem videu. Do tada veliki pozdrav i sretno u vašim vrtnim avanturama.